Pomalo ispod radara prošla je prošlotjedna objava Mladeži zelenih u Njemačkoj na Twitteru povodom 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Oni su za isti optužili u Srbiju i Republiku Hrvatsku, na što je reagiralo Hrvatsko veleposlanstvo u Njemačkoj. Danas, prije 27 godina, je u Srebrenici unutar nekoliko dana ubijeno preko 8000 ljudi. To je bio dio genocida nad Bošnjacima koji su počinjeli Srbija i Hrvatska, stoji u objavi. Osvrćujući se na tweet Mladeži zelenih u povodu 27. obljetnice genocida u Srebrenici, u kojem je priopćeno da je Hrvatska odgovorna za genocid nad Bošnjacima u Srebrenici, najoštrije osuđujemo ovakve revizionističke optužbe, objavilo je Hrvatsko veleposlanstvo na Twitteru. Nakon što je ista objava stajala više od tjedan dana, danas je uklonjena, a sa službenog profila zelenih stigla je isprika Hrvatima koje su lažno optužili. Objavljen je tweet s našeg računa o masakru u Srebrenici, u kojem se lažno tvrdilo da je Hrvatska umiješana. Ovo je potpuno pogrešno. Nismo trebali napraviti ovu pogrešku, iskreno se ispričavamo zbog toga. Žao nam je što je ovo zasjenilo obilježavanje srebreničkog masakra. Izbrisali smo tweet. Posebno se želimo ispričati svim Hrvatima koje smo ovom lažnom izjavom diskreditirali i povrijedili, napisali su u novoj objavi. Ovakvo teško klevetanje Hrvatske i Hrvata prokomentirao nam je dugogodišnji novinar i odličan poznavatelj političkih prilika u Njemačkoj, Željko Matić. On je razgovarao i s članicom zelenih zastupnicom u njemačkom parlamentu Klarom Šedliš, koja je podrijetlom Hrvatica, a koja mu je potvrdila da se radi o nesporazumu. Ta šteta koja je načinjena ne može se nikako opravdati, a ne može se ni zaboraviti. Moralo se reagirati. Evo, tako je reagiralo i veleposlanstvo Republike Hrvatske u Berlinu na čelu sa veleposlanikom Gordanom Bakutom, koji je rekao da se radi o čistoj neistini i to je dobro da je napravljeno u pravo vrijeme, možemo tako reći, i ne smije se dozvoliti da se takve te sitne, možemo reći, podvale rade hrvatskom narodu, jer dosta je problema kojih imamo, a pogotovo i u Njemačkoj radi se o neinformiranosti uopće u Njemačkoj o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kad je riječ o nepoznavanju situacije u Bosni i Hercegovini i samog položaja Hrvata od strane Njemačke, Matić ističe da nedostaje lobiranja, iako Hrvatska čini velike napore u zadnjih dvije godine. Ja volim reći, ta hrvatska priča je završena u Hrvatskoj. Ušlo se u Europsku uniju, NATO, Schengen, eurozonu se ulazi od 1. siječnja. Znači, trebalo se aktivnije priključiti tim raspravama o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, što je učinjeno od člana vlade i predsjednika vlade i Zorana Milanovića. Nikada se nije toliko pričalo o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini koliko ova zadnje dvije godine ili godinu dana. A kako naglašava, jedino s lobiranjem se može dobiti istinita slika o stanju u Bosni i Hercegovini i položaju Hrvata. Odavde niko nije bio zadnje tri godine u Berlinu. Bila je nedavno Željana Zovko, imala je niz sastanaka, uspješni. Naravno, svaki razgovor je uspješan, ali mi moramo našu priču pričati nekim drugim ljudima u Europi, u Europskom parlamentu, u Saveznoj Republici Njemačkoj, koja je naš istinski i pravi prijatelj, to znamo još od Domovinskog rata, a sami sebi da pričamo priče, mi znamo naše priče.